dvije inicijative postoje za raspuštanje Sabora, a to daje jednu poruku da oporba isto nema nekog širokog dogovora protiv HDZ-a. A čujte, teško možete očekivati da će svjetonazorski toliko različite oporbene stranke surađivati, jer evo baš na vašoj televiziji jučer je Katarina Peović izjavila da oni ne mogu surađivati sa, citirat ću ju, radikalnom klerofašističkom desnicom. Znači, kako vi možete surađivati s nekim ko sebe naziva progresivnom oporbom, znači, a vas časti sa takvim pogrebnim imenima, to je jednostavno nemoguće. Mislim da bi bilo dobro da je na desnom bloku išla jedna zajednička inicijativa i ja još jednom odavde pozivam na zajedništvo svih desnih opcija, jer činjenica je da ova vlada vodi državu u pogrešnom smjeru, ali isto tako dolazak lijevog ekstremizma je nešto što je nama suverenistima potpuno neprihvatljivo.